Nogometaši Cibalije plasirali su se u finale 17. memorijala Gojka Šuška koji se danas i sutra održava u Širokom Brijegu. Vinkovački prvoligaš u današnjem polufinalu bio je bolji od hrvatskog trećeligaša Neretvanca iz Opuzena rezultatom 2-1. Pogotke za Cibaliju postigli su Kraljević i Dabro. Protivnik u sutrašnjem finalu nebesko-plavima će biti Kroacija iz Zmijavaca, također hrvatski trećeligaš koji je u polufinalu iznenađujuće bio uspješniji od domaćina Širokog Brijega i to rezultatom 4-0. No, zanimljivija od svega toga svakako je informacija koja kaže da je Stanko Mršić, kojega je u nedjelju navečer, podsjećamo, nakon poraza u Puli, klubski predsjednik Miroslav Gagro razriješio dužnosti šefa stručnog stožera, na današnjoj utakmici protiv Neretvanca ipak sjedio na Cibalinoj klupi. Je li u pitanju odrađivanje otkaznog roka ili novi obrat u slučaju Mršić, doznaćemo uskoro.